Srećan pozdrav poštovani gledatelji, emisija Ton, slika, politika. Ja sam Davor Dijanović. Moja današnja gošća je povjesničarka, doktorica znanosti Blanka Matković. Evo Blanka, hvala ti na dolasku u emisiju. Hvala Davore na pozivu. Evo, prvi put u hrvatskome, možemo reći, televizijskome prostoru. Evo, naravno, povod su različite tribine koje ovih dana organiziraš i općenito tvoj znanstveni rad, no možda da krenemo, kako se kaže, od početka. Sve je zapravo krenulo negdje pred 20 godina sa istraživanjem teme Jasenovca. Evo, što te privuklo toj temi? Je li upravo ta aureola zabranjenog voća bila u igri? Pa djelomično, naime, prije 20 godina u medijima je vrlo aktualno bilo jedno drugo pitanje. Tada se dosta počelo govoriti o djelovanju jednog instituta u New Yorku koji se zove Jasenovac Research Institute. Dakle, u Slobodnoj Dalmaciji nekoliko ljudi je tijekom tog razdoblja govorilo o popisu žrtava koji se pojavio na web stranici tog instituta. Ja sam komunicirala, uspostavila sam dakle kontakt s nekim od tih ljudi, malo smo razgovarali, oni su mi skrenuli pažnju na neka imena iz pojedinih dalmatinskih područja. Dakle, ljudi koji su stradali pod različitim okolnostima, ali su im se njihova imena našla na tom popisu. Ja sam nakon toga tijekom 2006. godine na 7. počela i sama istraživati taj popis. Provjerila sam oko 10.000 imena. I od tih 10.000 na temelju različitih izvora ustanovila sam da se možda 50-ak ljudi može povezivati na ovaj ili onaj način s logorima u NDH. Dakle, za neke od njih izvori koji su nam dostupni su govorili da su vjerojatno stradali u Jasenovcu, ali da kako za većinu nisu. Među tih 10.000 bilo je ljudi za koje su izvori ukazivali na to da su stvari bili pripadnici oružanih snaga NDH. Neki od njih skončali su na Bleiburgu, odnosno na križnom putu, dakle bili su nestali kako se to tada govorilo. Kad sam malo bolje pogledala taj popis, odnosno disclaimer na spomenutoj web stranici, ondje je bilo navedeno da se u stvari radi o popisu, dakle jugoslavenskom popisu žrtava iz 1964. godine. Dakle, to je godina kada je Jugoslavija provela popis ratnih žrtava zbog njemačkog zahtjeva. Dakle, radilo se o pokušaju Jugoslavije da naplati ratnu odštetu. Njemačka je tražila, dakle, popisivanje svih ratnih žrtava i tim popisom popisano je blizu 600.000 ljudi. No, unatoč tome, dakle, iako se navodno prema tom disclaimeru radilo o tom popisu, taj popis na spomenutoj web stranici bio je nešto duži od tog službenog jugoslavenskog i 1964. godine. Također, stranica je samim svojim nazivom, odnosno sam institut, odavao dojam da u stvari popisuje jasenovačke žrtve, te su na drugim mjestima na svojoj web stranici pisali da je u Jasenovcu stradalo između 300 i 700.000 ljudi. Dakle, kad imate sve to navedeno na web stranici i objavite takav popis, šaljete poruku javnosti da su to ti ljudi. Druga stvar koja me privukla tom njihovom popisu je upravo ta tvrdnja da se on temelji na jugoslavenskom popisu iz 1964. godine, jer ako je to točno, ja sam sebi postavila pitanje kako to da se na tom popisu onda nalaze i ljudi koji su bili pripadnici oružanih snaga NDH i koji su, dakle, stradali od partizana. Među njima, dakle, među onih 10.000 koje sam provjerila, bilo i civila koji su ubijeni po partizanima. I meni je to bila indicija da Jugoslavija u tom razdoblju vrlo vjerojatno nije popisala samo one koje je smatrala žrtvama okupatora i njihovih pomagača, kako se to tada navodilo, nego najvjerojatnije i sve ostale ljude koji su stradali, dakle vjerojatno i do 1 milijun ljudi koji su, dakle, bili ubijeni sveukupno tijekom Drugog svjetskog rata i neposrednog poraća. A da bi to moglo biti točno, ukazivali su mi i drugi arhivski dokumenti do kojih sam došla. Recimo, tijekom istraživanja u Državnom arhivu u Sisku bilo je primjetno da je Jugoslavija za neka područja popisivala, dakle, stanovništvo neposredno nakon Drugog svjetskog rata, zatim na temelju dokumenata iz Državnog arhiva u Splitu, odnosno sačuvanih elaborata Narodne milicije, također je bilo jasno da su popisivali po selima sve one koji su u tom trenutku bili nestali ili su se već nalazili u emigraciji, dakle preživjeli su povlačenje u svibnju 1945. godine. Dakle, svi ti dokumenti u lokalnim arhivima ukazivali su na to da je Jugoslavija aktivno radila i na popisivanju onih žrtava koje su bile, nazovimo to tako, neprijateljske,
A osim toga, tu moju tezu potvrđuju i podaci do kojih sam nedavno došla tijekom rada na Biogradskom žrtvoslovu, a to su podaci Kotarske komisije za ratnu štetu iz Državnog arhiva u Zadru, koji također otkrivaju da se, dakle, tijekom 1945. godine, kad je za biogradsko područje popisivana ratna šteta, tada su u obrasce uključivani ljudi koji su bili ubijeni po partizanima. Dakle, Jugoslavija je sasvim sigurno raspolagala popisima i onima, nazovimo to tako, s neprijateljske strane, te je u stvari bila u mogućnosti sastaviti i puno duži popis od tog kojeg mi smatramo službenim iz 1964. godine. Kasnije odlaziš studirati i raditi u Veliku Britaniju. Koliko si tamo i metodološki i u drugom pogledu se nastavila baviti tom temom? Koliko ti je to otvorilo još neke šire perspektive? Ja sam u Veliku Britaniju otišla 2012. godine. Tamo sam prvo završila magisterij iz povijesti i to na temu Bleiburga i Križnog puta. Za tu temu sam naravno istraživala u arhivu u Londonu, pokušavajući nadopuniti i proširiti spoznaje Nikolaja Tolstoja, njegove knjige Ministar i pokolji. Samo jedno potpitanje. Koliko su tamo otvoreni arhivi za sad o toj temi? Tamo su arhivi otvoreni na način da ono što je dostupno javnosti, vi ne morate tražiti nikakvu posebnu dozvolu, samo dođete i na licu mjesta, dakle, naručite preko njihovog kompjutera ono što želite taj dan pregledavati. Možete naručiti i unaprijed i jednostavno doći, tamo vas sve čeka u vašem ormariću. Ono što je pod bilo kakvim embargom, dakle, izlučeno je iz postojećih spisa, je u samim spisima označeno umetnutim žutim papirićem na temelju kojeg, dakle, vidite da tu fali recimo jedna stranica ili nekakav spis koji bi trebao biti sastavni dio te jedne fasikle i piše vam točan datum do kojega je taj dio spisa pod embargom. A ako želite vidjeti neki dokument koji je u cijelosti pod embargom, tada u njihovoj tražilici možete vidjeti točan datum kad će taj spis biti dostupan javnosti. Dakle, ja sam tim svojim prvim radom pokušavala nadopuniti malo taj dio naše povijesti, a zatim sam nastavila s doktoratom iz političkih znanosti i međunarodnih studija i to s temom hrvatskih branitelja nakon Domovinskog rata, dakle njihove prilagodbe na civilni život i poteškoća u hrvatskom društvu na koje su oni nailazili i kako danas o situaciji u našem društvu oni razmišljaju. Nakon toga sam nastavila se usavršavati u posljednjih 5 godina iz područja arheologije i znanosti o baštini i tu sam se posebno ponovo posvetila svim ovim temama suvremene hrvatske povijesti od Drugog svjetskog rata do danas, gledajući iz jedne nove perspektive koja je nama dosta još nepoznata, jer u Hrvatskoj nažalost nemamo razvijenu recimo granu arheologije suvremenih sukoba, arheologije identiteta, arheologije otpora, arheologije brisanja i tako dalje. Znači, posebno nam fali ta znanost o baštini koja bi nam dala značajan doprinos, dakle značajnu teorijsku podlogu za razmišljanja o dekomunizaciji hrvatskog društva, koje je opet dio onih lustracijskih procesa o kojima se često u našem društvu govori. Evo, kao rezultat bavljenja temom Jasenovca kasnije nastaje i knjiga u koautorstvu sa Stipom Pilićem. Evo, o čemu ta knjiga konkretno govori? Ta knjiga je naš prošireni znanstveni rad iz 2014. godine koji se bavio isključivo poslijeratnim jasenovačkim logorom. Mi smo to, po pisanju tog rada posvetili oko 5 godina. Dakle, prve dokumente o poslijeratnom jasenovačkom logoru smo našli u Državnom arhivu u Sisku 2008. na 2009. godinu. Dakle, krajem 2014. izlazi taj naš rad u kojemu se na temelju dostupnih arhivskih izvora iz hrvatskih arhiva, prvenstveno Državnog arhiva u Sisku i Hrvatskog državnog arhiva, potvrđuje postojanje tog logora. U tom radu smo se zadržali do periodu, dakle, otprilike do 1948. godine, a zatim u knjizi koju smo objavili 2021. godine i predstavili smo je na preko 70 lokacija diljem Hrvatske i BiH. Značajno smo proširili tu knjigu
Za početak smo se vratili na početak 19. stoljeća i analizirali smo prve velikosrpske programe, dakle programe širenja Velikosrbije i prema Bugarskoj i prema Hrvatskoj. Nakon toga smo se posvetili i analizi jasenovačkog prostora tijekom 19. stoljeća, također razvoju velikosrpske misli na tom prostoru i zatim smo prešli i na sam početak 20. stoljeća sve do Drugog svjetskog rata, a ponajviše smo se tu osvrnuli i na povijest obitelji Bačić, na čijim industrijskim pogonima je i nastao, dakle, kompleks jasenovačkih logora. Najveći dio te knjige je naravno posvećen poslijeratnim jasenovačkim logorima. Tu smo znatno proširili naš prethodni rad jer smo u međuvremenu pronašli dokumente, uglavnom u Hrvatskom državnom arhivu, koji progovaraju o postojanju zatečeničkih baza u Jasenovcu sve do druge polovice 60-ih godina. Sad je bila percepcija da je radilo samo nekoliko godina nakon rata. Tako je, ta percepcija nažalost još postoji u hrvatskoj javnosti. Ja sam nedavno u posljednjih nekoliko tjedana vidjela na društvenim mrežama da se širi ponovo taj narativ kako je Franjo Tuđman rekao da je jasenovački logor radio od 45. do 48. godine i kad sam na nekoliko profila reagirala na to, ljudi su odbijali uopće to prihvatiti. Nije mi bilo baš jasno zašto bi netko tko prihvaća postojanje poslijeratnog logora Jasenovac, a među takvim ljudima bili su i nekakvi novi influenceri, ljudi koji nisu povjesničari, ali koji imaju dosta pratitelja na društvenim mrežama. Dakle, odbijali su u potpunosti našu knjigu i inzistirali su na tome da Tuđmanova brojka treba biti jedina ispravna. Dakle, da je logor isključivo postao do 48. Povijest uvijek ide dalje, se istražuje, naravno da uvijek se može nešto novo pronaći. Tako je. Franjo Tuđman jest bio povjesničar, ali nije nam poznato da se kao istraživač bavio istraživanjem poslijeratnog jasenovačkog logora. Također, s obzirom da je umro 99. godine, mi ne znamo, ako i jest gledao tu temu, ne možemo sa sigurnošću reći koji dokumenti su mu bili dostupni, a koji nisu. U svakom slučaju, revizija povijesti podrazumijeva da naše spoznaje stalno nadopunjavamo na temelju izvora koji su nam sada dostupni. Dakle, na temelju onoga što nam je sada dostupno, taj logor jest postojao duže. On se u dokumentima iz 1946. godine već naziva Zavod za kazneni, odnosno kazneni zavod, odnosno Zavod za prisilni rad Jasenovac, ali se u dokumentima, recimo jednom dokumentu UDBE, spominje kao logor Jasenovac. Kasnije spomenula sam, postoje te zatočeničke baze, odnosno logoraši iz Stare Gradiške su dovođeni na jasenovačko područje. Oni ondje i žive i dakle tijekom dana rade različite poslove. Među takvim logorašima bio je i brat Bude Lončara, dakle to je nešto o čemu smo dosta govorili na predstavljanjima naših knjiga i koji je bio upravo jedan od tih zatočenika koji su dakle kasnije stanovali u tim zatočeničkim bazama. U ovom trenutku ne možemo reći koja je završna godina poslijeratnog jasenovačkog logora. Dakle, naš je zaključak da svakako govorimo o toj drugoj polovici 60-ih, iako je moguće s nekakvim budućim istraživanjima i novim dokumentima da ćemo ili moći točnije reći godinu ili možda to malo i produžiti. Pitanje naravno koje se postavlja u vezi tih 60-ih godina jest to da je to razdoblje kada se završava uređivanje jasenovačkog prostora, dakle nastaje spomen područje Jasenovac i pitanje koje zato mi sebi moramo postaviti jest jesu li možda logoraši koji su ondje boravili, sudjelovali u čišćenju tog prostora, u izgradnji muzeja ili na bilo koji način u procesima koji su se u tom trenutku događali, a koji su jako bitni zbog potpune promjene krajolika jasenovačkog prostora. Dakle, to je nešto čime se treba baviti arheologija krajolika, dakle landscape archaeology, kako se to zove na zapadu. Nešto što u nas u vezi Jasenovca, koliko mi je poznato, nije se uopće provodilo, dakle kao istraživanje, a koje bi bilo potrebno provesti da bi se jasenovački prostor istražio ne samo kroz dakle čitavu tu prethodnu arheološku povijest, dakle arheološke slojeve do završetka Drugog svjetskog rata, nego i kroz promjenu krajolika nakon Drugog svjetskog rata.
te naravno što bismo mi možda mogli otkriti u vezi te promjene krajolika, o načinu na koje je nastalo spomen područje Jasenovac i što je jugoslavenska vlast promjenom krajolika htjela u stvari, kakvu poruku je htjela ostaviti za buduće generacije. Dobro, neki su se bavili sa mehanizacijama kao što su valjci i tako dalje, drobilice, ali nećemo se o toj temi. Evo, dosta je frekventna ta tema Međunarodne komisije za istraživanje logora Jasenovac. Evo, ti si jedan među rijetkima koja si protiv toga, pa ako možeš eksplicirati zašto? Nekoliko je ljudi koji su stvarno top stručnjaci na svijetu s kojima bismo mi trebali razgovarati kad spominjemo bilo kakvu međunarodnu komisiju. Neki od tih ljudi, ako ste pažljivije pogledali neke njihove izjave i radove, posebno tu mislim na jednu arheologinju koja je stručnjak bez koje takva komisija ne bi mogla uopće funkcionirati. Ja joj sad neću ovdje spominjati ime jer na kraju krajeva nije ona tu, ali ona jest o tome pisala, ona živi i radi u Velikoj Britaniji. Ona je rekla izričito da ona ne bi htjela sudjelovati u jednom takvom istraživanju i to upravo radi političke osjetljivosti tog pitanja. Dakle, ljudi koji su vrhunski inozemni stručnjaci mogli bi zauzeti jedan takav stav kojeg su već dali naslutiti, da se žele posvetiti znanosti, ali ne žele ulaziti u ona pitanja koja su još opterećena politikom kao što je to u nas Jasenovac. To je jedno od stvari koje bi se moglo možda riješiti nekakvim razgovorima, lobiranjem i tako dalje. Moj stav da Hrvatska ima stručnjake koji mogu provesti istraživanja u Jasenovcu. Imamo i stručnjake, tu se ne radi naravno samo o povjesničarima i arheolozima, imamo stručnjake drugih struka koji bi mogli provesti neinvazivna istraživanja. To je nešto o čemu je nedavno u svom intervjuu za Hrvatski tjednik govorio dr. Ivan Hrvojić iz Kanade. Strani stručnjaci mogli bi biti oni koji bi nam bili nekakvi savjetodavci u onom dijelu u kojemu mi možda nemamo toliko ekspertize. Ali je to onda sluganski mentalitet da nama treba doći nekakva strana komisija pa će nas podučiti kako da se to radi? Problem, ljudi kad kažu međunarodna komisija, oni očekuju a priori nekakvu objektivnost. Nitko ne kaže, time na neki način u stvari poručuje nama, hrvatskim stručnjacima, da mi nismo objektivni. Ne vrijedite ništa, jel da? Tako je. Mislim da mi, koji smo nova generacija hrvatskih povjesničara, arheologa i drugih, koji nismo dakle bili dio komunističkog sustava, bili smo djeca tad ili se još nismo ni rodili, imamo snage i volje da objektivno pristupimo takvim istraživanjima i da se vodimo... Tako je, da se vodimo isključivo dokumentima i drugim dokazima. Ono što je problem kod Međunarodne komisije je to da naši ljudi koji podupiru tu ideju ne razmišljaju o nekoliko poteškoća. Jedna od tih poteškoća je ako vi imate Međunarodnu komisiju, vi ne znate hoće li vam nešto što vam je pitanje nacionalne sigurnosti, a Jasenovac to jest, jer je kao oblik velikosrpske propagande korišten početkom Domovinskog rata. Dakle, hoće li vam nekakav krunski dokaz s takvog lokaliteta završiti u nekom stranom laboratoriju u kojemu će također možda doći do nekakve diverzije, jer vi ne možete očekivati da su svi podjednako objektivni i nepristrani i da možda neće željeti nama nanijeti štetu. Ako vi, dakle, arheologija i bilo kakva forenzična istraživanja su vrlo destruktivna, vi možete iskapanja, sondiranja i slično vršiti jednom. Ne možete ono što ste iskopali ponoviti ako dođe do nekakve pogreške. Dakle, treba paziti na to da ne smijete riskirati da do pogreške uopće dođe. Morate se zaštititi sa svih strana. Drugi problem je to što u Jasenovcu naravno moramo govoriti i o židovskim žrtvama ratnog logora Jasenovac. Kad su u pitanju iskapanja lokaliteta u Europi danas na kojima se nalaze i posmrtni ostaci židovskog stanovništva, tada se iskapanja ne vrše tek tako. Naime, ja s tom temom nisam bila toliko upoznata dok nisam išla na jedan u biti nije to bio poslijediplomski, nego nekakav jednogodišnji program iz arheologije i to dijelom specijalizirane za holokaust arheologiju na sveučilištu Cambridge. I tad sam imala profesoricu koja je i članica nekih međunarodnih organizacija koje se konkretno bave ovakvim istraživanjima i od nje sam imala prilike dosta
dosta naučiti na koji način se pristupa baš ovakvim istraživanjima. Tad sam prvi put čula i za halaha zakon, za nekakve odredbe iz Talmuda koji recimo zabranjuju da tamo gdje su ukopani Židovi vi u stvari kopate i na bilo koji način uznemiravate tlo. Zatim sam kroz taj studij imala priliku upoznat neke židovske studente. Oni su mi pričali da ponovo to razumijevanje takvih odredbi, dakle židovskih odredbi, nije jednako kod svih rabina. Dakle, vi se morate konzultirati s njihovom vjerskom zajednicom da biste takvim istraživanjima pristupili. Neki rabini će reći ok, u redu, ako se na nekom lokalitetu dogodio zločin, tada do iskapanja može doći, ali neki u potpunosti zabranjuju bilo kakvo uznemiravanje tla, makar se radilo i o zločinu. Netko može sad u hrvatskoj javnosti reći pa nas se to ne tiče, ali nas se to tiče ako govorite o međunarodnoj komisiji, jer u toj komisiji biste vi imali strane stručnjake koji su vrlo aktivni na svjetskoj razini u ovakvim istraživanjima, koji su pioniri forenzične i holokaust arheologije i oni će se voditi ovakvim razmišljanjima da prvo žele odobrenje židovske zajednice. Ne vjerojatno samo one u Hrvatskoj, nego i na međunarodnoj razini. Dakle, vi morate već u startu razmišljati kakva razmišljanja s te druge strane bi vam mogla otežati iskapanje, sondiranje i tako dalje. Imamo još jedan zainteresirani faktor, a to je velikosrpski faktor kojemu zasigurno nije do istine. Tako je. Sve su ovo problemi o kojima se u hrvatskom javnom prostoru ne razgovara. Kad bi se dogodila situacija da Hrvatska na svoju ruku pristupi ovakvim istraživanjima i angažira nekakvu komisiju, vi biste se potencijalno našli u situaciji da vas židovska zajednica u Hrvatskoj tuži Europskom sudu za ljudska prava i da u budućnosti Hrvati desetljećima otplaćuju odštetu. Dakle, i to je nešto što također, dakle, taj financijski element treba također uzeti u obzir. Dakle, danas u Europi se istraživanjima, recimo Treblinka i druge neke lokacije pristupa na način da se radi sa zajednicom čije su žrtve na tom prostoru i da se poštuju nekakva njihova vjerska načela, etička načela i da se istraživanju, dakle, pristupa uzimajući u obzir sve čimbenike, a ne samo našu želju za istinom. To je velika poteškoća koja nije neprevladiva, ali ona jest tu, ona je realna i ako govorimo o međunarodnoj komisiji, ona će biti još realnija jer je izuzetno velika mogućnost da vas strani stručnjaci odbiju ako vi o ovim stvarima uopće ne razgovarate, a u našem društvu se ne razgovara. Dakle, moj osobni stav da Hrvatska može sama provesti takva istraživanja, mora se zaštititi od bilo kakvih tužbi pred Europskim sudom za ljudska prava. Spomen područje Jasenovac pod ingerencijom je Ministarstva kulture. S obzirom da se radi o lokalitetu za kojeg sam rekla da je i pitanje nacionalne sigurnosti, moj osobni stav da bi takav lokalitet trebao biti izuzet isključivo ispod ingerencije Ministarstva kulture, te bi se funkcioniranje, dakle, te ustanove i istraživanja u Jasenovcu trebala riješiti na način da Hrvatska bude u cijelosti zaštićena od bilo kakvih tužbi i da svi oni dokazi koji se ondje nađu budu zadržani isključivo i samo na prostoru Republike Hrvatske, bez ikakvog slanja u strane laboratorije i bilo kakvog rizika da bi nekakav krunski dokaz koji pripada nama na nekom drugom lokalitetu mogao biti uništen ili na bilo koji način opstruiran. Da, i to je naravno još i pitanje arhiva, znači ima toga dosta i u Zagrebu, no pitanje je što u Beogradu ima i što oni tamo skrivaju. Ja bih rekao da upravo su Srbi najmanje zainteresirani da ta istina izađe na vidjelo i da oni prvi ne bi bili za nikakvu međunarodnu komisiju, je li tako? Ja bi se s tim složila. Dakle, što se tiče židovskog naroda, njima je vjerojatno prvo nekako načelo poštivanje ovih vjerskih elemenata, ali što se tiče političke dimenzije Jasenovca, tu je svakako najveći utjecaj velikosrpske ideologije.
Oni su i krajem prošle godine ponovno imali nekakvo okupljanje tamo u Donjoj Gradini. Ponovo se govorilo o 700.000 navodnih jasenovačkih žrtava. Minimalno. I ondje je također bio i Ido Netanjahu koji je nedavno boravio u Hrvatskoj, koji ima pristup hrvatskim medijima i govorio je samo o sukobu na Bliskom istoku, iako recimo mene je konkretno zanimalo da ga neki novinar koji ga je ugostio negdje pita u nekom trenutku što je s ovom temom koja nas posebno dira, koja nije za nas samo povijesna, koja nije samo politička, nego, kako sam rekla, je i tema koja je direktno korištena kao oružje pred sam Domovinski rat i koja se kontinuirano koristi u ovoj borbi protiv hrvatskog naroda, dakle u kontekstu velikosrpske ideologije. Svojevrsno moralno, kvazi moralno bičevanje. S druge strane vidimo da kosti komunističkih žrtava izranjaju praktički diljem Hrvatske. Evo vidimo sad da su tu iskapanja i tako dalje. Bavila se dosta i tom temom. Govorila se o tome i na Jazovci. Kako gledaš na tu temu istraživanja komunističkih zločina? Koliko je to i danas u Hrvatskoj sustavno, promišljeno i strategijski, a koliko se možda vadi pred izbore ili jednostavno i onako stihijski bez nekog plana? Pa da, prošlih nekoliko tjedana imamo priliku gledati izuzetno velik angažman svih ovih vladajućih struktura na ekshumacijama, iskapanjima, lociranju novih grobišta i naravno postavlja se pitanje zašto baš sada? Dakle, je li pozadina neka druga, je li ona naravno politička, po mom mišljenju jest. Uvijek je politika neka u pozadini. Naravno, za većinu tih grobišta, ako ne i za sva, znalo se i ranije. Dakle, mi smo imali komisiju koja je djelovala 90. godina, koja je popisala velik broj grobišta. Od 2008. do 2011. godine ja i Stipo Pilić smo također radili na projektu Hrvatskog državnog arhiva, kada je baza s popisom grobišta nadopunjavana. Nadopunjavali smo je i iz popisa slovenskih, dakle povjesničara i drugih stručnjaka koji su popisivali njihova grobišta. Osim toga, postoji još jedan izvor o grobištima i u Hrvatskoj i u Sloveniji, koji se vrlo rijetko spominje u medijskom prostoru, a to je web stranica hrvatskog istraživača koji živi u Velenju, Dragutina Šafarića. On je, po mom mišljenju, vjerojatno najznačajniji stručnjak za slovenska grobišta. Kolega Pilić i ja smo imali priliku i čast kroz nekoliko godina obići velik broj slovenskih grobišta upravo uz njegovu pomoć. Tako da, kad gledamo sad ovu situaciju, kažem, nije da se nije znalo i postavlja se pitanje zašto baš sad. Ono što meni osobno smeta jest to što ekshumacije ne završavaju i pokušajima identifikacije. Dakle, ljudi čiji se posmrtni ostaci izvade, ekshumiraju iz različitih jama i drugih grobišta, često završavaju pokopani u nekakvim zajedničkim grobnicama sa nekakvim jednostavnim obilježjem, ali bez ikakvog naravno imena. Ako vi nemate ime žrtve, sutra će vam netko postaviti pitanje ko je te ljude ubio. Dakle, vi time preuzimate veliki rizik ako uopće ih ne pokušavate identificirati i staviti u jedan povijesni kontekst. Ja sam tijekom tog rada na projektu Hrvatskog državnog arhiva radila i za DORH opširan elaborat o Jazovki. Istraživala sam u Državnom arhivu u Zagrebu i bolničke knjige, dakle bolničke zapise. Napisala sam i popis mogućih žrtava koje su dakle skončale na Jazovki. Napravila sam jedan prijedlog da se nakon ekshumacija krene s identifikacijama. Možda bi se nekih od tih ljudi identificirali. Više puta sam isticala da prema presudi Europskog suda za ljudska prava iz 2011. godine u slučaju Girard protiv Francuske, Europski sud za ljudska prava donio je odluku da se članak 8. Europske konvencije o ljudskim pravima odnosi i na pravo na grob, što ne uključuje samo pravo osobe da bude dostojanstveno pokopana, nego i pravo članova obitelji da preuzmu posmrtne ostatke. Ja isto kao i mnoge hrvatske obitelji tražim neke nestale članove obitelji i prije više godina obratila sam se i hrvatskoj i slovenskoj vladi i napisala sam da nudim svoj DNK. Nitko mi nikada nije odgovorio.
Posljednjih mjeseci javljali su mi se hrvatski građani koji su se također obraćali Ministarstvu hrvatskih branitelja. Pokušavali su uspostaviti nekakav kontakt, također tražiti identifikacije i ponuditi svoj uzorak DNK. Nisu uspjeli doći do nikog većeg od nekakve tajnice koja ih je stalno preusmjeravala na neki drugi broj. Dakle, izražavali su tim svojim e-mailovima i porukama veliko nezadovoljstvo takvim odnosom hrvatske vlasti prema našim žrtvama. Prije 2 godine na komemoraciju Jazovki dala sam jedan kraći govor u kojemu sam također podržala i HOZ Jazovka u tom zahtjevu za identifikacijama. Dakle, protivim se tome da se ljudi jednostavno prebace iz jedne rupe u drugu, bez barem nekakvog pokušaja da doznamo njihova imena. U Engleskoj sam učila, hvala Bogu, i osteoarheologiju. Znam na koji način se ljudi na temelju kostiju mogu identificirati. Znam i to da nije moguće uvijek identificirati sve, da postoje ostaci koji su previše oštećeni i ne možete izvući DNK iz njih, ali je problem u tome što naša država to ni ne pokušava. Zašto? Postavlja se pitanje zašto? Ja kad o tome recimo pričam ovako u nekakvim krugovima, često čujem argument pa vjerojatno je to veoma skupo. Ali vjerujem, ako novaca ima za mnoge druge stvari, ako novac ima za parazitske udruge za razne udruge, za nekakve antife, za novosti, za ovo, za ono, onda me ne vidim razloga zašto se ne može pronaći novac za naše pretke. Konkretno u mom slučaju ja želim da ujak mog oca, koji je bio časnik poglavnik ovog tjelesnog zdruga, ne bude, ukoliko bi mogao biti identificiran, ne bude jednostavno ubačen u nekakvu rupu. Želim da počiva kraj svoje majke i svog oca u svome rodnom selu. I to je, kako sam rekla, presudom Europskog suda za ljudska prava, moje osobno pravo, to je pravo svake hrvatske obitelji. Doba antike, Antigona je tako, čitamo lektiru, vidi se tamo da je bilo pravo, svaki čovjek ima pravo na grob. Tako je. To je nevjerojatno da to moramo problematizirati u 21. stoljeću. Ali to je valjda tako u Hrvatskoj. Evo onda, kako gledaš na te perspektive? Je li ovo samo sad neka razdoblje pred neki interregnum, pred neke nove izbore, ili će se stvarno sustavno pristupiti istraživanju tih žrtava? Jer njih je puna i Slovenija i BiH. Mislim, to je zapravo jedna topografija smrti diljem prostora bivše Jugoslavije. Pa evo, ovim posljednjim objavama na raznim portalima čini se da se pokušava ostaviti dojam da će se konkretno sada pristupiti jednom sveobuhvatnom istraživanju tih žrtava. Spominju se i neka nova sredstva izdvojena za Hrvatski institut za povijest, no pritom se ne spominje da su hrvatski građani u nekoliko navrata već platili slična istraživanja, između ostalog upravo i istraživačke projekte koje je provodio Hrvatski institut za povijest, koji je 2012. godine, ako se ne varam, bio najavio objavljivanje baze podataka s popisom o oko 500 000 žrtava. Znači, prošlo je 14 godina, mi tu bazu podataka još uvijek nemamo. Tada je došla Kukuriku na vlast nedugo nakon toga, vjerojatno to njima nije bilo u interesu. Možda, ali što se dogodilo nakon toga? Nije li bilo mogućnosti u ovih posljednjih nekoliko godina da se ta baza objavi i zbog čega sada hrvatski građani još jednom izdvajaju sredstva za izradu baze ratnih i poratnih žrtava? Ima se novaca, dakle. Dakle, ima se novaca ako bojamo tunele više puta i izrađujemo u istim institucijama baze ratnih i poratnih žrtava veći broj puta. Dakle, mene zanima, ako pristupamo sveobuhvatnim istraživanjima, zašto prešućujemo dosadašnje rezultate i zašto stalno počinjemo iznova? Umjesto da jednostavno nadopunjavamo ono što već postoji, da se ta baza koja bi trebala postojati stavi na raspolaganje svim hrvatskim građanima, da svi mi možemo pogledati podatke, provjeriti jesu li u toj bazi i naši članovi obitelji, kojim podacima raspolaže Hrvatski institut za povijest, konkretno u ovom slučaju, i postoje li neki drugi podaci koje obitelji imaju, a kojima se ti podaci, dakle, u toj bazi mogu ažurirati. Nakon Jasenovca okrećeš se jednoj drugoj temi, križara. Evo, možemo sad knjigu po knjigu. Ne znam hoće li biti kronološke, ali evo kako sam dohvatio. Prva je Od Vrana do Biokova. Hrvatski protukomunistički otpor djelovanjem imotskih i zapadnohercegovačkih križarskih skupina. Znači to je razdoblje 44. 51.
Evo, ako možemo prvo malo pokazat ću ovoj knjizi. Dakle, ta knjiga je objavljena prošle godine zajedno evo, s ovom drugom koja je isto ispred tebe, Od vrana do žabe. Da, evo. Sve su dosta ovako voluminozne. Tako je. Dakle, ove prve... Da treba oružani list uz njihovu primjenu. Skoro. Ove prve dvije knjige su objavljene prošle godine kao moj prošireni doktorski rad kojega sam u listopadu 2024. obranila na Fakultetu hrvatskih studija. To je bio i prvi doktorski rad, koliko mi je poznato, na temu križarskih skupina, te su ove knjige ujedno i prve knjige koje analiziraju hrvatski protukomunistički otpor u tom pogranično-dalmatinsko-hercegovačkom prostoru, dakle od planine Kamešnice kod Sinja, dakle to je područje Sinja prema tamo Tomislavgradu i Livnu, dolje do planine Žabe kod Metkovića, odnosno s južne strane od Biokova pa do sjeverne strane do planine Vran u Bosni i Hercegovini. Njih sam dakle promovirala tijekom prošle godine i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, a nakon toga je objavljena i ova treća tu na stolu. Dakle, ta je najopširnija do sad. Evo. Ćemo i ovu. Od Mosora do Svilaje ta knjiga obuhvaća prostor od Omiša preko Trilja, Sinja s poveznicom na Livno, na Drniš pa dolje na Trogir, dakle uključujući i grad Split, iako ima i neke manje poveznice na prostor recimo oko Vodica i oko Benkovca. Za razliku od ove prve dvije knjige koje počinju događajima u listopadu 1944. kad su dakle partizani zauzeli Dalmaciju i kada nastaju prve križarske skupine, ova dakle najnovija knjiga Od Mosora do Svilaje počinje uvodnim poglavljem koji se odnosi na atentat na istaknutog HSS-ovca Vojka Krstulovića koji je ubijen 22. lipnja 1944. godine u Splitu. Ubio ga je skojevac Tito Kirigin, kasnije predsjednik Hajduka, i taj događaj je na određeni način označio i pucanj u protukomunistički Split. Samim tim je najavio i sve ono što će se u dalmatinskim, kasnije u svim hrvatskim gradovima događati nakon ulaska partizana. Sve ove knjige također obuhvaćaju i djelovanje križarskih organizacija o kojima se ranije nije pisalo u hrvatskoj historiografiji. Dakle, ono o čemu se ranije pisalo bile su križarske skupine, odnosno gerilske skupine koje su pružale oružani otpor komunističkom režimu i pisalo se o jatacima, dakle, to jednoj neformalnoj mreži njihovih pomagača. No, ima naziv Škripari, ali to... Tako je. Dakle, kad govorimo o križarima, tada govorimo o svim hrvatskim protukomunističkim gerilskim skupinama, no one su od samih svojih početaka djelovale pod različitim nazivima regionalnog značaja. Prve takve skupine u Imotskoj krajini nazivane su Zeleni kadar, odnosno Zelenokadrovci. Taj naziv je uskoro zamijenjen nazivom Kamišari, koji je zaživio i na čitavom srednjedalmatinskom području, ali i na ovom prostoru od Posušja prema Tomislavgradu. U Bosni imamo naziv, recimo kod Kupresa, Dervent, Odžaka, Šumnjaci. Škripar je naziv koji se odnosi na dobar dio Hercegovine od Posušja, recimo prema Stocu, ali također i na južnu Dalmaciju, recimo zaleđe Dubrovnika. Osim toga, zabilježeni su i nazivi Špiljari i Jamari na području, recimo, sjeverne Dalmacije, no oni se odnose i na četničke gerilske skupine, pa je zato važno govoriti u stvari o križarima koji, dakle, taj naziv obuhvaća sve ove skupine koje sam spomenula. Do pojave ovih mojih knjiga bila je objavljena recimo jedna monografija, znanstvena monografija o križarima, to je ona Zdenka Radelića, u kojoj se autor dotaknuo naziva križari i spomenuje pojavljivanje jedne skupine kod Valpova u kolovozu, dakle u ljeto 1945. godine, istaknuto u tom jednom dokumentu OZNE da u trenutku kad se ta skupina pojavila u selu Bocanjevci kraj Valpova, oni su se predstavili kao križari. I na temelju toga je postojala jedna teza, zaključak, da je naziv križari vjerojatno nastao u Slavoniji tijekom tog razdoblja. No, istraživanjima za ove moje knjige pronašla sam recimo podatak za imotski teren, da je imotski križar, odnosno zapovjednik imotskih križara Ivan Nenadić tijekom 1945. godine uspostavio kontakt s Perom Bagom iz Posušja. To je bilo u ljeto 1945. i kad je Bagina skupina prešla na imotski teren k Nenadićevoj,
on je prenio informaciju da se trebamo nazivati križarska vojska. Dakle, to postojanje naziva križari na dalmatinskom području se pojavljuje otprilike paralelno s ovim događanjima u Slavoniji, a osim toga u dokumentima koje sam našla u arhivu u Londonu, u tim trenucima zabilježeno je nekako postojanje takozvane divizije križa. Dakle, to je zabilježeno izvješće u britanskim izvješćima, taj naziv. Čime su se bavili sve križari? Kakve su sve vrste diverzija tu bile? I do kad djeluju? Pa, to su sad, evo... Možda malo onako finesa iz knjiga. Bavili su se napadima na seljačke zadruge, bavili su se napadima na odbornike, dakle na predstavnike vlasti. Bilo je to naravno i ubojstava, ne samo predstavnika vlasti, nego također i civila za koje su oni pretpostavljali da ih otkrivaju vlastima, dakle da vlastima otkrivaju kad oni silaze u sela i tako dalje. Bavili su se i planiranjem konkretnih vojnih akcija. Sve te skupine nisu bile jednako aktivne. Dakle, neke su bile u tom pogledu znatno aktivnije nego druge. No, samo sam se htjela sad referirati na ove škripare na dubrovačkom području. Sad trenutno pripremam i 4. knjigu koja će se odnositi, dakle, na ovaj prostor od Metkovića do Konavala i u dokumentima koji se odnose na taj prostor pronašla sam informaciju da je za Božić 1944. u Dubiko na Voskoj, dakle u Konavlima, održan sastanak križarske skupine Pere Bakića i tad je po prvi put u stvari spomenut naziv križari. Dakle, to je naziv kojeg vjerojatno možemo povezati s južno-dalmatinskim prostorom i ta skupina počinje koristiti križ na svojim kapama kao glavno obilježje hrvatskog protukomunističkog otpora. Dakle, spomenuli ste ovdje ove nekakve njihove aktivnosti, čime su se oni bavili. Dio njihovih aktivnosti bio je dakle važan dio njihovih aktivnosti bio je promidžbenog karaktera. Naime, recimo u zapisnicima Imotskog križara Nedjeljka Piplice vidljivo je da su neke pljačke koje su oni vršili, na primjer napadi na seljačke zadruge i slično, vršene ne zato jer je njima trebao nekakav materijal ili novac. On sam kaže da su imali razgranatu jatačku mrežu i da im nije bilo potrebno ništa od navedenog, ali su pljačkali zadruge da bi ostavili dojam na komunističke vlasti, dakle da bi dali jednu političku poruku koja je u biti glasila mi smo tu, mi djelujemo, aktivni smo, ima nas. Osim toga, recimo svojim pečatima neke od križarskih skupina pokušavale su ostaviti dojam da su puno veće. Imamo u ovoj najnovijoj knjizi Od Mostora do Svilaje je primjer križarske skupine Filipa Radovića koja je djelovala u drugoj polovici 1945. u neposrednom splitskom zaleđu. Ta skupina je bila sastavljena od mještana, dakle područja od Sinja do Splita. Bila je izuzetno mala skupina, ali su koristili pečate na kojima je pisalo križarska bojna Jajce i križarska bojna Kupres. O promidžbom među svojim jatacima također su pokušavali proturiti informaciju da u splitskom zaleđu djeluje jedna velika skupina bosansko-hercegovačkih križara. Dakle, nastojalo se ostaviti dojam na vlasti da je otpor puno razgranitiji, puno veći nego što je on u stvari bio. On u tom vojnom pogledu, dakle što se tiče samog broja gerilaca, nije bio velik, no važno je zato razmišljati o upravo ovim križarskim organizacijama koje sam ranije spomenula, a o kojima se ranije nije ni pisalo u našoj historiografiji, jer one su djelovale ne samo kao logistička potpora križarskim skupinama, nego također i kao ilegalne političke organizacije koje su radile na konkretnim planovima rušenja komunističke vlasti i predstavljale su taj organiziraniji spoj između jataka, dakle suradnika križara i samih križarskih skupina. Mnogi sudionici tih događaja, dakle ljudi koji su sudjelovali u radu križarskih skupina, odnosno organizacija, su preživjeli zahvaljujući načinu njihovog rada koji se oslanjao na to da jataci često nisu znali tko su u stvari članovi križarskih organizacija. Dio od ljudi je tako mogao preživjeti i zatim nastaviti svoje ilegalno političko djelovanje i nakon izlaska iz zatvora, te se samim tim hrvatski protukomunistički otpor nastavlja i kasnije 50. godina. Početak 50. označava nekakav, recimo to tako, kraj križarskih godina. Dakle, većina križarskih skupina nestaje krajem 40. početkom 50. no ne svugdje.
Naime, kad sam prošle godine predstavljala ove prve 2 knjige u Karlovcu, ondje su bili neki ljudi iz Slunja koji su spomenuli da su se na njihovom području ostaci križarskih skupina primjećivali još 57. godine, a u ovoj novoj knjizi Od Mosora do Svilaje donosim neke dokumente za drniški kraj iz kojih je vidljivo da se gerilske skupine ondje pojavljuju još 53. na 54. godinu i prema opisima svjedoka vrlo vjerojatno se radi upravo o hrvatskim gerilskim skupinama. Koji su ovdje bili izvori, koji su arhivi? Ključni arhivi za ovo, osim Hrvatskog državnog arhiva, bio je Državni arhiv u Splitu, gdje se čuva fond SUP za Dalmaciju, koji obiluje podacima za, dakle, protukomunistički otpor u ovom razdoblju, te također uključuje i neke dokumente za djelovanje ovih skupina sa bosansko-hercegovačke strane granice. Evo, kratki blok reklama, pa se vraćamo u studio. Restoran Vinarija Coner, gastronomija i vino u savršenom skladu. Bilogora kako još niste doživjeli. U Jabučeti vas čeka oaza domaćih okusa i mirisa bilogorskog kraja. Geoinfo, vaš pouzdani partner za sve vrste geodetskih usluga. Upis objekata, parcelacija, iskolčenje objekata, legalizacija, etažiranje i više. Koristimo najnoviju tehnologiju, snimanje dronom i lidarom, te pružamo precizna i pouzdana rješenja. Geoinfo, pružamo precizna i pouzdana rješenja na području cijele Hrvatske. Reglum.hr vaše mališane uvodi u svijet bogate hrvatske povijesti. Kroz edukativne slikovnice i društvene igre, na zabavan i poučan način upoznajte se s hrvatskim velikanima, od vremena kralja Tomislava sve do hrabrih branitelja Vukovara. Otkrijte našu široku ponudu s domoljubnim potpisom na reglum.hr. Evo, u okviru toga protukomunističkog otpora nastala je zapravo i priča o Frani Tenti dolje u Splitu. Evo, ti si zapravo u svojim istraživanjima pokazala da zapravo je bio Frane, ali nije bio Tente. Tako je, bio je Frane, ali je bio Bettini. Naime, Hrvatski oslobodilački pokret u Splitu osnovan je 1946. godine, a osnivači su bili Frane Bettini, Ivica Bavčević i Nikola Pensa. Ti ljudi proširili su djelovanje Hrvatskog oslobodilačkog pokreta, okupili su jedno 10-ak, 15 mladih. Među tim ljudima bili su i neki drugi, na primjer poznata je Borica Jonić iz te skupine, koja se kasnije udala, nakon izdržane robije, udala se za Hajdukovog golmana Vladimira Bearu. Bila je tu i Jelka Betica koja je bila krojačica. Zbog te njezine djelatnosti ja pretpostavljam da je možda i ona bila ta koja je sašila hrvatsku zastavu koja je podignuta na Marjanu 10. travnja 1947. godine. Među pripadnicima je bio doista, dakle među pripadnicima HOP-a bio je i Frane Tente, koji je u posljednjih 13 godina u hrvatskim medijima predstavljan kao osoba koja je dakle tog dana podigla hrvatsku zastavu. Radi se o dezinformaciji koja se pojavila na jednom hrvatskom portalu 2013. godine i naročito 2015. se masovno proširila hrvatskim javnim prostorom, dakle i društvenim mrežama i portalima, drugim medijima i tako dalje. Istina jest da je idejni začetnik podizanja hrvatske zastave na Marjanu bio upravo Frane Bettini. On se za tu akciju odlučio u večernjim satima 9. travnja 1947. Te večeri Nikola Pensa je preuzeo zastavu od Jelke Betice u njezinom domu i nakon toga je s Ivicom Bavčevićem i Franom Bettinijem otišao na Marjan, ali nisu uspjeli skinuti jugoslavensku zastavu i podići hrvatsku. Zbog toga se u jutarnjim satima
10. travnja 1947. Frane Bettini sam vratio na Marjan i uspio je u tom svom naumu. S obzirom da su oni bili i osnivači i organizatori Hrvatskog oslobodilačkog pokreta, te također ljudi koji su proveli ovu akciju, dobili su i najviše vremenske kazne. Frane Tente je prvi put uhićen u srpnju 1946. godine i to, kako se to nazvao, zbog proturežimskih u stvari letaka i promidžbe, i zbog toga je također i osuđen 1947. godine. Dakle, on nije ni uhićen radi zastave, niti je suđen radi nje, niti je bio optužen zbog tog čina. Bio je osuđen jer je pristupio HOP-u i bio je osuđen u stvari zbog protukomunističke promidžbe. Ali druge vrste, ne konkretnog ovog događaja. Ne konkretno ovog događaja, ali čitava skupina je suđena skupa krajem svibnja 1947. godine. Frane Bettini je jedna iznimna osoba koja je tad tijekom suđenja pred sucem rekla da je on spreman pomoći svakog onog koji se bori za samostalnu Hrvatsku državu, i već je sama ta rečenica zajedno s njegovim činom dovoljan razlog da o toj osobi govorimo ne samo s poštivanjem, nego da mu kroz ovakav rad, kroz sad moje tribine i ovu knjigu vratimo dostojanstvo upravo zbog toga što je on uradio, a što se svih ovih godina netočno pripisivalo Tenti. To naravno ne umanjuje Tentinu vrijednost, ne umanjuje njegovu žrtvu, jer od 12 osuđenih iz ove skupine 2 nisu preživjeli robiju, osim Frane Tente. Drugi je bio i Vlaho Zelinka, koji se recimo u hrvatskim medijima uopće ne spominje, iako je bio važan član Hrvatskog oslobodilačkog pokreta u Splitu, odnosno njihova glavna veza za širenje djelovanja te organizacije u Makarskoj. Što toga se ne spominje u hrvatskim medijima, ali to je već naravno druga tema. Evo, spomenula si tribine koje praktički sada već nekoliko mjeseci to traje, i ovaj tjedan su tribine Zagreb, Split i tako dalje. Znači, naziv je Hrvatska vas zove povodom 35. rođendana HOS-a. Evo, kako je to koncepcijski organizirano i zašto si se odlučila u ovoj godini s tom temom? Dakle, ja sam za ovu godinu, još prošle godine, osmislila seriju tribina Hrvatska vas zove, u stvari u povodom 35 godina početka Domovinskog rata. Hrvatska družba povjesničara dr. Rudolf Horvat, čija sam predsjednica i glavni organizator i koordinator tih tribina na razini Hrvatske i Bosne i Hercegovine, te na terenu surađujemo s brojnim drugim udrugama, najvećim dijelom braniteljskim, te ograncima Matice Hrvatske. Prva tribina održana je 17.2. u Zagrebu pod podnaslovom Djeca rata govore. Dakle, govornici na toj tribini bili su ljudi koji su tijekom Domovinskog rata bili djeca, ali se danas bave Domovinskim ratom, bilo kao novinari, bilo radom u muzejima ili kao povjesničari na neki drugi način. Druga tribina je održana 18.2. također u Zagrebu, i to povodom 35 godina od početka Domovinskog rata. To je bilo dakle 10-ak dana pred godišnjicu napada na Pakrac, i na toj tribini sudjelovali su ljudi koji su u ono vrijeme bili hrvatski branitelji, recimo pripadnici dakle 91. HVO-a, HV-a, patolozi, ratni reporteri i slično. Treća tribina je održana 22.4. u Vinkovcima, bila je posvećena obljetnici, dakle 35 godina obrane Slavonije od velikosrpske agresije. Zatim smo 27.4. u Splitu imali 4. tribinu koja je bila posvećena 35. rođendanu 4. gardijske brigade. Jučer smo u Splitu održali i 5. tribinu koja je bila posvećena 35. rođendanu HOS-a. Na njoj su govorili HOS-ovci iz 9. bojne, Rafael Vitez Boban, te također pripadnici postrojbi HOS-a iz Bosne i Hercegovine, a sutra u Zagrebu imamo i 6. tribinu iz te serije koja je također posvećena HOS-u, ali će obuhvatiti djelovanje HOS-ovaca od Like do Vukovara. Tu seriju tribina nastavljamo u rujnu kad ćemo održati jednu tribinu u Posušju koja će biti posvećena HVO-u. Nakon toga krajem listopada imamo tribine Torcida u Domovinskom ratu u Splitu, zatim tribinu povodom 35 godina Pomorske bitke za Split, također u Splitu, te tribine o bitci za Vukovar koje će biti održane u Vukovaru, a moguća i nadopuna rasporeda jer stalno komuniciramo s ljudima na terenu i s drugim udrugama, te u slučaju zainteresiranosti spremni smo dakle proširiti i nadopuniti taj raspored.
Evo, kako su reakcije, možemo reći, publike i koliko je po tebi važno da se povijest na neki način iznese iz tih akademskih kabineta zapravo među obične ljude, upravo putem tih tribina diljem hrvatskih gradova? Pa mislim da je to jako bitno jer vidim po reakcijama ljudi, recimo nekih koji su sudjelovali na jučerašnjoj tribini o HOS-u, da su oni jako zadovoljni time što konačno imaju priliku negdje iznijeti svoju priču. Mnogi od tih ljudi nikada ranije nisu imali takvu priliku. Neki jesu sudjelovali na nekim drugim tribinama ili su davali intervjue, no većina njih takvu priliku nije imala i u vezi HOS-a to je posebno bitno jer u posljednjih nekoliko godina primjetno je to da se u pojedinim doktorskim i diplomskim radovima falsificira povijest Domovinskog rata, prešućuje se uloga HOS-a, odnosno postrojbe HOS-a namjerno se uklanjaju i njihovo ime se zamjenjuje nekim drugim postrojbama. Kriminalizira se sudskim putem često. Tako je. Na ovaj problem sa hrvatskom historiografijom i njezinim odnosom prema HOS-u, na taj problem su me u stvari upozorili sami HOS-ovci u Slavoniji prije nekoliko godina kad su mi pokazali jedan takav diplomski rad i ja sam otad počela intenzivno komunicirati s HOS-ovcima na različitim područjima i oni su mi ukazivali na neke druge radove koji su pisani, a koji su isključivali njihovo djelovanje i ti naši razgovori su u biti bili na određeni način i glavni impuls za realizaciju ovih tribina jer sam željela njima dati prostor ljudima ne samo da kažu svoju priču nego da pod svojim imenom i prezimenom iznesu istinu o kojoj ih u biti nitko nikad prije, posebno oni koji su pisali o Domovinskom ratu, doslovno nije ni pitao. I to je jedna važna stavka koju su i oni sami isticali. Kad bi recimo meni govorili o nama pišu, mi smo ratovali tu i tu, netko o tome piše, a nas preskače kao da mi nikad nismo postojali iako smo to područje obranili. Na tom prostoru su poginuli naši suborci, naši prijatelji, članovi naših obitelji, a nas jednostavno prešućuje. Da, evo ja ću sada zahvaliti našim televizijskim gledateljima, a prošireni format ove emisije možete sada ili kasnije nastaviti gledati na YouTube kanalu Z1 televizije. Naravno, televizijskim gledateljima do iduće srijede srdačan pozdrav. Evo, nastavit ćemo u ovom proširenom formatu. Evo, vidimo zadnjih godina da se javljaju i određene prekršajne zapravo presude protiv HOS-a i njihovog znakovlja i simbola. Kako gledaš na te pokušaje zapravo kriminalizacije tih postrojbi? I ako se ne varam, nešto se govorilo o presudama iz doba Jugoslavije i nekome kontinuitetu. Pa prijave zbog Za dom spremni i obilježja HOS-a već se događaju neko vrijeme, to nije nikakva novost. 2017. godine jedan moj poznanik je dobio, dakle on je hrvatski branitelj, pripadnik 4. gardijske brigade, dobio jednu takvu prijavu i odbio je platiti kaznu. Bio je na jednom događaju s još nekoliko branitelja i tom prilikom bila je oduzeta zastava HOS-a. Neki su bili platili tu kaznu, ali on je to odbio i odlučio se boriti protiv takve prakse na sudu. Mene je zamolio da mu pročitam prijavu koju je dobio i da mu pomognem pripremiti obranu. Htio se braniti sam, dakle nije htio odvjetnika i ja sam mu napisala kao povjesničar ono što sam ja mogla u tom trenutku vezano i uz kontekst HOS-a u Domovinskom ratu i uz samu povijest pozdrava Za dom spremni. On je to vjerojatno nadopunio nekim svojim dijelom svoje izjave i tako dalje. Dao je to na sudu, ušlo je u sudski spis, on je došao na sud, dao je izjavu i bio je oslobođen. Te je zastava nakon toga vraćena i ona se danas nalazi u prostorijama jedne braniteljske udruge iz Kaštela koja redovito sudjeluje u organizaciji mojih tribina i predstavljanja u Kaštelima i u Splitu. No, tijekom godina ja sam nadopunjavala taj spis koji sam njemu tada dala. Pročitala sam i rješenje koje on u tom trenutku dobio. To je bila godina 2019. kad je njegova presuda bila oslobađajuća. I nadopunila sam ne samo taj spis, nego sam ga dodatno proširila važnim stavkama koji se odnose na način na koji je u stvari pripremljen zakon o prekršajima, protiv javnog reda i mira. Taj zakon smo mi naslijedili iz Jugoslavije. On se danas koristi u različitim kontekstima. Nedavno je jedan takav kontekst bio i u odnosu na pjesmu Striče Ivane.
U arhivi naše udruge nalazi se jedan spis koji je nastao negdje sredinom 80-ih godina u kojemu je tadašnja vlast dala jedno duže pojašnjenje zakona koji je tad bio u pripremi, dakle Zakon o prekršajima, i to posebno u odnosu na takozvane nepoćudne pjesme. U tom spisu oni su objasnili da sve te pjesme, dakle možete tu vidjeti jedan labaviji malo odnos vlasti već u tom vremenu u odnosu na ono što je bilo prije, recimo dok je živ bio Tito. Dakle, oni u tom trenutku, a dio tog spisa je kasnije objavljen u jednom intervjuu u Slobodnoj Dalmaciji iz 86. godine, oni objašnjavaju da svaku situaciju treba gledati u kontekstu. Dakle, da nije isto hoćete li vi neku hrvatsku pjesmu koja je, ne znam, koja može nekog pod navodnike isprovocirati, otpjevati recimo negdje u Srbiji ili u Hrvatskoj. Dakle, to nama može biti jedno čudno objašnjenje, ali ono što je pravno bitno, iako ja nisam pravnik, ali toliko shvaćam, jest da se gleda kontekst. Dakle, ako se to pjeva u nekakvom hrvatskom društvu, a ta pjesma govori o nekakvoj hrvatskoj tradiciji, povijesti i slično, tada ta pjesma ne može biti sporna. Ako vi odete u nekakvo srpsko selo i pjevate Ustani bane ili nešto drugo, Vilu Velebita, netko može to doživjeti kao provokaciju i tada se može razmisliti o nekakvom prekršaju. Iako su se Vile Velebita pjesme pjevale čak i u srpskim svatovima, vjerovali to ljudi ili ne, do razdoblja gušenja Hrvatskog proljeća. Ja znam za Bjelovar za primjere. Onda kasnije, kad je došlo Hrvatsko proljeće, je to sve kriminalizirano. Evo, čisto dodatak. Da, ono što je također naglašeno u tom spisu jest to da se ne mogu kriminalizirati pjesme koje su nastale recimo prije Drugog svjetskog rata, dakle da se kažnjavanje odnosi na pjesme koje su nastale za vrijeme NDH, dakle koje su oni nazivali ustaške pjesme, neke pjesme koje su nastale u emigraciji, a vezane su također uz režim NDH. Dakle, te pjesme su one na koje se u stvari mogao odnositi Zakon o prekršajima, a ne neke druge. Danas mi imamo, spomenula sam tu pjesmu Striče Ivane, koja je nastala početkom 90. godina. Nastala je na primjeru slučaja jednog Ivana koji se zvao Ivan Jelavić. On je zabilježen u dokumentima koje sam ja objavila u jednoj svojoj knjizi 2017. godine. Dakle, po ulasku partizana, odnosno nakon zauzimanja Dalmacije po partizanima, on je bio zarobljen, njegovo ime je zabilježeno u dokumentima, a branitelj koji je dobio tu prekršajnu prijavu radi zastave HOS-a 2017. godine je njegov nećak. I taj njegov nećak mi je pričao kako je on početkom 90-ih poznavao Ivu Fabijana, pričao mu o tom svom stricu i Fabijan ga je zamolio za dopuštenje da tu sudbinu na neki način ispjeva i prezentira javnosti. Da, i Grga, hrvatski vojnik i ostale pjesme. Tako je. Sve te pjesme koje su nastale, dakle, i u trenutku Domovinskog rata ne progovaraju samo o hrvatskoj povijesti, nego one svjedoče o onome čime su se obitelji stradalnika iz Drugog svjetskog rata i poraća morale nositi kroz sve one godine komunističkog režima, kada je dakle vladala šutnja i kad ti ljudi o svojim stradalnicima nisu mogli govoriti. Dakle, radi se, kad govorimo o takvim pjesmama, radi se o izuzetno važnom segmentu kulture sjećanja. Dakle, to nisu pjesme koje možete kriminalizirati samo zato jer, recimo, Striče Ivane govori da je stric Ivan bio ustaša. On jest bio ustaša, ali to nije dovoljno da vi pjesmu kriminalizirate, nego gledate njezin sadržaj, njezin kontekst, a sadržaj je u stvari prvi dio pjesme jest kultura sjećanja, dakle uspomena na stradanje Hrvata u Drugom svjetskom ratu i poraću, a zatim dio stihova konkretno govori da ćemo mi pobijediti. Dakle, konkretno se povezuje Domovinski rat s onim stradanjem od ranije i izražava se u stvari želja, ona koju smo svi mi osjećali, dakle početkom 90. godina, da ćemo konačno dobiti bitku čiji je cilj bio uspostava Hrvatske države. Uostalom, mnogima tada te pjesme nisu smetale kada su padale granate, nego su se kasnije jako pravili pametnima, ali dobro, to je isto druga tema. Evo, možda malo o udruzi dr. Rudolf Horvat. Kad je nastala i koje su svoje aktivnosti? I ako se ne varam, imate i web stranicu i Facebook stranicu, pa ako može, tko hoće da zaprati.
Naša udruga nastala je 2008. godine. Osnovani smo na sam rođendan u Rudolfa Horvata. To je bio istaknuti hrvatski povjesničar, rodom iz Koprivnice. Najpoznatiji po onoj knjizi Hrvatska na mučilištu. Tako je, Hrvatska na mučilištu, koji je objavio 1942. godine. Bio je jako plodonosan pisac. Dakle, svi oni koji se zanimaju za malo i stariju hrvatsku povijest su sigurno nailazili na njegove knjige. Posebno se bavio ovim područjem sjeverno-zapadne Hrvatske, ali ta knjiga, recimo Hrvatska na mučilištu, je sigurno i njegovo nama danas najzanimljivije djelo, jer ona progovara o velikosrpskoj agresiji nad hrvatskim stanovništvom tijekom, dakle, odnosno ovom razdoblju između dva svjetska rata, dakle tijekom 20. 30. godina. On je nakon završetka Drugog svjetskog rata bio izveden pred sud za zaštitu nacionalne časti, izgubio je građanska prava i zatim je 1947. godine i umro bez mirovine koju dakle više nije ni primao. Samim tim i on je žrtva komunističkih progona i davanjem naziva našoj udruzi po njemu htjeli smo mu odati poštovanje ne samo njegovom radu kao povjesničaru, za kojeg, rekla sam, bio izuzetno plodonosan pisac, nego također netko tko je u stvari direktno stradao jer je objavio jednu knjigu koja je progovorila o teroru nad Hrvatima prije uspostave te druge komunističke Jugoslavije. Što je iznimno važno jer je nekakva javna percepcija, eto došli ustaše, krenuli protiv Srba. Uopće se, recimo, evo, Bjelovarski kraj, uvijek se spominje Gudovac, ali nikad se ne spominju Donji Mosti. Znači, to je uopće neistražena tema onih zločina. Ali bitan je kontekst. Tako je. On je inače bio jedan od suosnivača Hrvatske seljačke stranke, da, istaknuti HSS. Što je u biti važan podatak jer u nekim napadima ljudi koji su imali nekakve dužnosti u onoj takozvanoj SAO krajini tijekom Domovinskog rata, govorili su u srpskim medijima da smo mi nazvali udrugu po nekakvom ustaškom ideologu. Naravno, njima su ustaše svi oni koji su na liniji samostalne Hrvatske države, no Rudolf Horvat doista nikada nije bio član ustaškog pokreta. Naša udruga, dakle, sada djeluje 18 godina, iako je moj samostalni rad počeo 2 godine ranije. I sve ove knjige, dakle, koje promoviramo i one koje smo ranije promovirali od 2017. nadalje su u stvari nastale u nakladi naše udruge. I kako se mogu naručiti te knjige? Neki možda broj ili e-mail? Mi imamo web stranicu koja se zove Croatia Rediviva. Imamo i e-mail kojeg svi mogu naći na toj web stranici, no također imamo i Facebook stranicu koja se dakle zove HDP dr. Rudolf Horvat. Dakle, svi oni koji proguglaju ili na Facebooku ili na internetu mogu nas naći po tim nazivima. Evo, ja isto pozivam onda ljude da naruče ove knjige i da zapravo da podrže rad udruge. Za sam kraj, koji su neki budući planovi? Vjerojatno ih je dosta, pa evo možda malo ako se može otkriti. Pa moji budući planovi su ova 4. križarska knjiga koja se dakle odnosi na taj prostor od Metkovića do Dubrovnika, također onda 5. za prostor od Šibenika do Zadra, s kojom bi zatim zaokružila taj dalmatinski prostor, dakle protukomunistički otpor na tom prostoru, te bi maksimalno obuhvatila i Bosnu i Hercegovinu onoliko koliko sam ja u mogućnosti. Naravno, s obzirom da su za to potrebna i daljna buduća istraživanja u arhivima u Bosni i Hercegovini, to nije nešto što ja iz financijskih i drugih razloga mogu odraditi. Uostalom, nekim poslovima bi se trebale institucije baviti. Tako je, trebale bi se baviti institucije. Mnogim od ovih poslova koje smo mi odrađivali svih ovih godina i to volonterski. Dakle, prodajom naših izdanja mi isključivo financiramo tisak budućih izdanja. Zato kupite knjige. A što se tiče mojih osobnih planova, ove teme nisu nikad bile moj prvi izbor. Dakle, mene zanimala starija hrvatska povijest, zanimala me arheologija. Ovim se temama bavim jednostavno zato jer je postojala potreba za takvim radom. Takav rad nije lagan, on je otežavajući i financijski i psihički iscrpljujući, čitati o svim tim sudbinama, pokušavati dati odgovore na pitanja mnogim hrvatskim obiteljima i tako dalje. Tako da je moja osobna želja se u biti vratiti nečemu što je meni osobno važno i u čemu nalazim
nekakvu utjehu u onim rijetkim trenucima odmora, a to je teologija. Dakle, moja je želja završiti moje obrazovanje studijem teologije, koji neće biti povezan s ovim teškim temama, ali dotad ću vjerojatno još nekoliko godina raditi na ovome. Duhovna katarza nakon svega ovoga, neka vrsta, jel? Pa o tome sam počela razmišljati kad sam u ovoj novoj knjizi pisala o slučaju Don Marka Stanića, koji je 1945. godine bio osuđen na 1 godinu zatvora jer je bio povezivan sa protukomunističkim otporom u Splitskom zaleđu i preživio je robiju koju je služio u Trogiru i Staroj Gradiški i kad se vratio u Split obavijestio je biskupa da se stavlja na raspolaganje i tada je u biskupskom glasilu objavljeno da se Don Marko Stanić vratio nakon 1-godišnjih duhovnih vježbi i spreman je stupiti na dužnost. Dakle, on je kroz taj svoj križ koji je podnio i u biti bez ikakve svoje krivnje, samo zato jer je ljudima htio pomoći, htio je pomoći na način da je jednoj osobi koja je bila povezana s djelovanjem križarskih skupina dozvolio da uzme nešto njegovog žita za hranu. Bio je dakle povezan i optužen za puno veće stvari. Srećom, pod navodnike, dobio je samo tu 1 godinu i srećom preživio je, za razliku recimo od fra Petra Turkalja koji nije preživio robiju, a bio je optužen za neka slična djela. I dakle, ta njegova ideja, odnosno to što je tad napisano u biskupskom glasilu o duhovnim vježbama u tako teškim okolnostima, je nešto što je mene potaklo na razmišljanje i o mojim duhovnim vježbama, jer znaju mi ljudi nekad napisati koji su upoznati s opstrukcijama ovog mog rada i otežanim pristupom i medijima i organizacijom predstavljanja i tako dalje. Znaju mi reći, pa to je tvoj križ. Pa sam ja zaključila, pa dobro, ako ga već moram nositi, nosit ću ga još nekoliko godina koliko mi to i zdravlje dozvoli, jer ja sam slabovidna osoba, tako da ne znam koliko će to potrajati, ali onda želim zaključiti onda sa jednim... Knjige nastaju od osobe koja je slabovidna, a što onda rade neke institucije? I s disleksijom. Dakle, želim zaključiti taj svoj akademski put s jednim drugačijim studijem koji će biti moj kraj za duhovnu vježbu, evo, mogli bismo to tako reći. Evo, Blanka, hvala na odazivu na prvo televizijsko gostovanje, nadam se ne i zadnje. Možemo se, kad budu nove knjige, nove prilike, ponovno razgovarati o ovim temama i naravno svima vama do iduće srijede. Srdačan pozdrav.